Imaš loš utjecaj. Što se događa? Abuela, dobro smo. Sve je spasit ćemo čudo. Čarolija je... O čemu ti pričaš? Pogledaj naš dom. Pogledaj svoju sestru. Slušaj me. Isabela je bila nesretna. Naravno da je nesretna. Uništila si joj zaruke. Ne, trebala je da joj uništim zaruke i onda smo napravile sve ovo. A svijeća je svjetlila jače i pukotine. Zato sam u toj viziji. Spasit ću čudo. Sad bi bilo dosta, Mirabel. Kuća je popucala zbog tebe. Bruno je otišao zbog tebe. Luisa gubi snagu, Isabela je pomahnitala, sve zbog tebe. Ne znam zašto nisi dobila dar, ali to nije izgovor da sad uništavaš ovu obitelj. Neću ti nikad biti dovoljno dobra. Jel da? Ma koliko jako se trudila. Ma koliko se bilo tko od nas trudio. Luisa neće nikad biti dovoljno snažna. Isabela nikad dovoljno savršena. Bruno nas je napustio jer si ti vidjela samo najgore u njemu. Bruni nije stalo do ove obitelji. On voli ovu obitelj. Ja volim ovu obitelj. Svi mi volimo ovu obitelj. Tebi jedinoj nije stalo. Ti uništavaš naš dom. Nemoj nikad Čudo umire zbog tebe. Svijeća! Kasita, daj mi da se popnem. Mirabel? Jesi dobro? Mirabel? Julijeta, dođi brzo! Julijeta! Ostani tu. Odmah se vraćam. Kako se ovo dogodilo? Evo, tu sjedi. Jesi dobro? Jeste mi dobro? Nemoj plakati, Antonija, nemoj plakati, dušo. Encanto je slušaj. Što ćemo sad? Nemoj